Bog Željko, pozdrav. Pozdrav Ljebaša. Kako je? Ide, radno. Radno, jel? Vredno. Evo ovako, nalazim se u SST Acousticsu, o domaćem proizvođaču akustičkih proizvoda. Ovo je u stvari jedan dodatak temi koju sam obradio na Tulout blogu, gdje je bila predstavljena tvrtka, gdje smo uz pomoć Željka, gdje sam detaljno opisao o kakvim se sve to proizvodima radi, čemu služe, kome su potrebni. Dosta je, tema je bila dosta iscrpno i obrađena. Tekst je bio u dva dijela podijeljen. Prvi dio je bio moj pristup više laički, gdje sam pokušao približiti cijelu tu tematiku i proizvode jednom širem krugu čitatelja. Za drugi dio stručni se ipak pobrinuo Željko, jel? A evo, danas smo se našli da malo ovako u jednoj opuštajućoj atmosferi, više prijateljski porazgovaramo. Kako je to počelo? To je stvari moje prvo pitanje. Kako si uopće došao na ideju da se počneš proizvoditi akustične proizvode? Pa, nužda stvara genijalce, ja bih to tako rekao. Znači, imam dosta veliki background što se tiče elektronike i svega toga iz prošlosti, a poanta je bila nabava hi-fi sustava, gdje se pokazala potreba, naravno i kod mene kao i kod mnogih drugih, da treba nešto akustički tretirati. I sad, pošto sam bio tada onako poluinformiran, krenuo sam istraživati šta se radi, kako se radi, od čega se radi, zašto se radi. I to je trajalo 1 godinu dana dobrih onako iscrpnih analiza, dok se nisam odlučio napraviti prvi proizvod temeljen na širokom iskustvu sa svjetske, ajmo reći, audiofilske zajednice. Ne? I sad taj prvi proizvod je bio dobar, radio je svoj posao. Koja je to godina bila kad si prije 10 godina. A prije 10 godina, ja? Da. Okay. I taj proizvod je radio svoj posao, očekivano što je trebalo, ali estetika, završni onaj touch, nije to bilo to. Letilo je preko terase. Drugi je bio bolji, estetski, naravno, bio je još i poboljšan sa nekim apsorpcijskim materijalima. Onda sam skužio da bi trebalo nešto i difuzije ubaciti u to, pa sam i taj proizvod pojačao sa time. I tako jedno 3, 4, 5 puta dok nisam došao do neke 5. varijante koja je bila stvarno već estetski dobra. I sad tu moram Božu iz Rotary Audio spomenuti, koji mi je bio vodilja dalje, koji je rekao, Željac, sve ti je to super, sve ti je to dobro, ali gledaj, estetski još moraš doraditi to i to, jer audiofilska zajednica je zahtjevna. To je moje drugo pitanje. Znači, nakon ovih, kad si počeo raditi na konstrukciji, uljepšavanju, evo, rekao si, Božo ti je bio estetski mentor, ajmo ga tak nazvati, ne, pa ti je dao nekakve smjernice. Moje drugo pitanje u stvari, da li su tvoji proizvodi isključivo usmjereni za uži krug kupaca kao što su audiofili, ili mogu primjenu naći i u nekim, među recimo, nazovimo ih običnim ljubiteljima glazbe? Naravno, znači ovi proizvodi su dizajnirani za praktički svakoga. Dobro. Svaki proizvod ima nekakvu svoju funkciju i utopiv je uključiv u svaki prostor. Od apsorbera, difuzora, upfuzora koji su i apsorberi i difuzori, čak i do recimo komercijalnog segmenta za open office urede, na primjer recimo evo jedan panel koji je od Traga, akustički, koji je automatski i divider, znači pregrada između radnih mjesta, znači da se luka koja je u nekakvom takvom prostoru, ajmo reći velikom, otvorenom, to je kao u kokošincu kad počnu svi žamoriti nešto pričat, znači tu se dobiva nekakva osobni prostor koji je odjeljen od drugog radnika pokraj. I znači taj čovjek koji radi u nekakvom call centru, uredu ili nečemu ima nekakav prostor svoje diskrecije u kojem može normalno raditi bez da mu neko preko ramena prepisuje. To su stvari tvrtke gdje u jednoj prostoriji smješteno više radnika, ne znam, baš to što si rekao, call centar, pozivni centar, sad jedan hoće razgovarati, ovaj razgovara, treći, peti, 10. razgovara,
tu se miješaju razgovori, Da, teško je, a tvoji proizvodi onda služe tome da s tim nekim pregradama u stvari izoliraju prostor u kojem se vrši razgovor, jel? Tako je, da, automatski se povećava i produktivnost kod radnika jer su opušteniji, mirniji, cijela ambijentalna akustika je drugačija, mirnija i ugoda rada je automatski bolja. Pa mislim, već je dokazano i prije puno puta se je pisalo o tome, samo evo, kod nas sam ja rijetko vidio da je to uopće negdje primijenjeno i u obrazovnom sustavu, ne? Recimo, dokazano da učionice koje su gole, da onaj učenik koji je smješten uz katedru čuje i upija informaciju od profesora daleko bolje naspram onog u zadnjoj klupi, na primjer, jel? Kad se akustički tretira čak i takav jedna edukativna sredina kao što je učionica, je dokazano da se upija znanje, negdje 30-40%, čak 40% se bolje upija ono što se uči, ne? Isključivo zbog te akustike. Dakle, tvoji proizvodi nisu samo, ne moraju nužno naći svoju primjenu u hi-fi-u i u takvim, nego i u širem spektru. Ovako, sljedeća stvar koja me zanima, znači, ti sad trenutno sa svojim proizvodima nalaziš kupce na domaćem, ali nalaziš i na stranom tržištu, jel? 70% toga otprilike ide na strano tržište. Jel? Naše tržište je relativno malo, ali vidim da svijest o akustici prostora jača i to me jako veseli jer vidim da su audiofili kod nas počeli davati težište na taj segment. To znači da mu sustav koji ima pokuša u tom prostoru u koji ga je smjestio svirati i pružiti ono najbolje što može izaći iz tog sustava. Jer bilo kakva promjena kablova, zvučnika, pojačala, pretpojačala neće u konačnici dati pravi rezultat ako prostorija nije akustički tretirana. Pa da, mislim, ja se sjećam svojih audiofilskih početaka prije nekih 20-ak i nešto godina. Znam da sam mijenjao te komponente ko lud, ne? I često sam mijenjao komponente i često sam mijenjao kabele. Ja sam mislio da sad ako imam problema u bas području, ne znam, tutnji, da ću ja to promjenom žice, znaš, pogotovo strujne žice, znaš, da ću uspjeti to ukrotiti. Igra to sve u... A u stvari soba bila takva kakva je bila, ne, bila je onak baš u tlocrtu kvadrat, visoki strop je bila starog radnja, praktički kocka, najgori što može biti akustički uvjeti, jel? Bez ikakvih pomagala i tu jednostavno nije bilo kruha. Kasnije sam shvatio važnost akustike i pisao sam o tome kad sam svoju sobu, kad sam tretirao ali ono što ja smatram, ja nadam se da se slažeš sa mnom, da ne moraju nužno audiofili biti ti koji bi morali na neki način posegnuti za ovakvim proizvodom. To mogu biti obični ljubitelji glazbe koji jednostavno žele glazbu čuti što bolje, ima staklenu stijenu, reflektira mu se zvuk sa svih strana, nešto ga smeta, to može biti jednostavno, može soundbar biti, ne mora biti sad ne znam kakav stereo sustav, već takvi sa jednom intervencijom, aplikacijom tvojeg proizvoda već bi postigli mogu. Pa evo, pogledaj recimo samo ovaj prostor u kojem smo sada radiona. Znači ima ove nekakve akustičke apsorbere, jel? I već je druga ugoda kad ja i ti razgovaramo. Je, točno. Evo moram priznati, kad smo dogovarali gdje ćemo snimati, ali u jednoj ili drugoj radioni, ja sam rekao, Željko, ajmo u ovoj, jer tu imaš proizvode, tu ti je dampiraniji zvuk, puno je ugodniji za razgovor, nema... Upravo to. Sve nema, nadam se da će se to čuti, da tu nema nekakve vanjske buke, šumova i ostalo. Daj mi reci, u proizvodnom procesu, gdje nalaziš na najveći izazov? Šta je to nabava dijelova, kooperanti, ne znam, gdje su najveći izazovi? Razvoj, jel? Razvoj, da. Dijelovi su komercijalni na tržištu, sve ručni rad, znači, CNC izrez nečega, to više nemam vremena sam raditi, to dam nekome da mi izreže, ali nakon toga sve čisti ručni rad i sklapanje
sa ovih 10 prstiju. Znači sve sam radiš, jel? A razvoj je ono što najviše vremena uzme, tu se potroši po recimo pola godine do godinu dok se ne dođe do nekakvog konačnog proizvoda koji frekventno i na mjerenjima daje ono što bi trebalo dati. Tek tada izlazimo na tržište sa tim. Znači svaki tvoj proizvod prije proizvodnje, prije što krene proizvodni proces, ti to prolazi taj inženjerski, konstrukcijski dio mjerenja, proračuna i ovoga. I prije nek što ga dam uopće na tržište, svoje proizvode posudim svojim najboljim kolegama da i oni na svoje uši izmjere i čuju šta čuju i kako im je dobiti. Pa zapravo, kad je većina zadovoljna i kad vele da, to je to, tad sam spreman. U stvari, važnost takvih ovakvih proizvoda kao što su tvoji se uviđaju, odnosno uviđaju se važnost tek onog trenutka kad ih čovjek počne testirati, ne? Kad recimo nekom smjestiš u prostor pa mu ga oduzmeš, ne? Onda skuži. Evo, bila je dobra fora baš na Multipaku ove godine, nisam imao onaj difuzor ID2 i radio sam praktički uživo prezentaciju iste pjesme sa difuzorom i bez njega, gdje su ljudi jednostavno kad sam ga maknuo rekli šta je sad ovo, ne valja, ne? To se imao priliku čuti, baš kad si to demonstrirao, ne? Nevjerojatno koliko u tak, ajmo reći, malom prostoru, a neadekvatnom ili sad takav kakav je, sa takvom jednom intervencijom, minimalnom, uvjetno rečeno, se zvuk fokusira, pročisti se, možeš bolje raditi separaciju. Da, čak i ljudi koji nisu bili u sweet spotu, koji su bili sa strane, su čuli i vidjeli efekat difuzora. Da. Reci mi kad se neko odluči za tvoj, skuži da mu treba tvoj proizvod, hoće unaprijediti svoj vlastiti hi-fi sustav. Kakva je procedura, kako onda ide? On se tebi obrati, onda ti doneseš, on to istetira, pa se... Znači ja gledam na povjerenje ljudi i jednostavno ko se zainteresira za nešto od akustičkih proizvoda koje mi radimo, jednostavno mu donesem ili si čovjek dođe sam po to, postavi eventualno kaparu ako ga nikad u životu nisam vidio. Da, jasno. I ako nije zadovoljan, a takvih još nije bilo, kada vrati opremu, ja mu vratim novce, ali za sad se to još nije dešavalo. Obično je taj proizvod ostao kod njega dok mu ne napravim nove i tad sam došao po svoje i to je to. Mislim, svaki tvoj proizvod ima neku specifikaciju, određenu specifikaciju i zna se recimo da, ne znam, bass repovi služe za upijanje nižih frekvencija, difuzori da raspršuju zvuk. Ima i pravila gdje se smještaju. Ima neka pravila gdje se smještaju, o tome si pisao u ovoj temi na blogu, na Tool-Out blogu i otprilike se može očekivati, jer oni djeluju u određenom frekvencijskom području, jel? Može se očekivati šta bi trebali oni napraviti, kako utjecati na zvuk. Međutim, koliko sam shvatio, ti možeš napraviti custom, tunirane, one su baš određene, jel? Da. Može se napraviti, znači opet o zahtjevu i se zahtjevu kupca. Točno određeni nekakav frekventni pojas od do da ga napravim da radi i naravno na kraju vizualno isti taj prilagođavam prostoru na zahtjev kupca, želi crvene, žute, zelene, bijele, sve su opcije otvorene. Tvoji proizvodi su prisutni već bili na javnim prezentacijama, što i na Multipaku, i bilo je na Tool-Out Festu, jel? Pa jedno 6 godina. Da, je i na Tool-Out Festu, to je ponovo drago i nadam se da će biti sljedeće godine. Biće naravno. Da ćemo se ponovo vidjeti i posjetitelji vidjeti tvoje. Bilo je i na ostalim ovim distributerskim javnim prezentacijama se moglo vidjeti. Međutim, evo, spomenuo si mi da onak prvi jedan pravi međunarodni nastup imaš sljedeće godine u Beču, jel? Gdje će se, za one koje ne znaju, najveći svjetski sajam se zadnjih ne znam koliko godina, 15 ili više godina, održavao u Minhenu. Cijela ta priča se sad iz Minhena seli u Beč. Tako da sljedeće godine će biti to pravi jedan spektakl audiofilski cijelog svijeta. Da, nama je bliže, ali sve bez obzira nama bliže, ponovo će doći posjetitelji cijelog svijeta
i tu ćeš ti predstaviti se kao izlagač. Tako. Imam partnere iz Austrije koji su mi distributeri i tražili su nove godine da se za iduću pripremim i priključim, da kao što smo i danas, sad prošli vikend, na Hieru napravili inače, znači nekakav sustav akustički tretiramo i to je to. Njima dobro, meni dobro, svima dobro. Odlično. Ja ti želim puno uspjeha na sajmu, jel? Jer on će zadržati naziv high-end i dalje, ja mislim da će se zvati. Samo neće biti high-end Munich, nego će biti high-end Vijena, jel da? Imam još jedno pitanje za kraj. Di se vidiš za 10 godina? U penziji. Jesi razmišljao posao proširiti pa da se to... Pa da, planiram proširiti posao i još za sad ovako kako je će ostati 1-2 godine sigurno u ovim okvirima u kojima je, a nakon te 2 godine mislim zaposliti 2-3 ljudi jer jednostavno fizički neću moći stići. A da, i treba u penziji uživati. Pa to ću prodati firmu. Daj mi reci još, to mi isto zanima, jel ti kad slušaš, kakvu glazbu u stvari ti slušaš, jel ti guštaš u svojim proizvodima, kužiš kaj ti hoću pitati, da ti prvi si korisnik svojih proizvoda? Među prvima sam bio, onda su bili nakon toga prijatelji koji su shvatili, gle vidi ovo dobro izgleda, ovo dobro zvuči, ovo dobro radi, daj meni napravi. I tada se napravila, u biti ukazala nekakva potreba da u stvari to fali na našem tržištu. I tad sam krenuo razmišljati, otvoriti firmu i tad sam to napravio. Odlično. A kaj najviše voliš slušati, kakvu glazbu? Blues, jazz, nemam nekih ograničenja. Imaš široko polje. Osim narodnjaka, recimo. Narodnjacima ne pomaže ove proizvode, ne ide, jel da? Ovaj cajken jednostavno ne... To zvuči u garaži i sviđu ostalo. Zato ne treba nikakav akustički tretman. Željko, hvala ti na ovom razgovoru. Ja bi još jedanput pozvao sve one koji do sad nisu pročitali temu. U opisu ovog videa bit će link na tekst koji je nedavno objavljen na Too Loud blogu. Cijela priča je toliko dobra da evo, mi smo odlučili prevesti to na engleski. To će sad uskoro biti objavljeno na engleski, na engleskom jeziku cijeli taj tekst. Pa ja smatram da ova priča zasluži da izađe iz okvira našeg govornog područja, da ode malo van, pa ćemo to malo proširiti. Željko, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala ti na interesu. I sretno dalje i nadam se da se uskoro ponovo vidimo. Ja? A kad dođe trenutak da sebi ja radim slušaonu, računam na to. Ja to očekujem. Evo da, hvala svima na gledanju i do neke druge prilike. Pozdrav.